where you once belong. Dobar dan, ja sam Jemba Floyd, ovo je Arkhmet. Mi se brinemo o našoj ulici, za sigurnost naše ulice, te ostalim ulicama blizu naše ulice. Oga, da. Mi se jako, jako brinemo da u našoj ulici nema droge. Kako ti to može štetiti? Čuš ti? Znaš ti kako ti to može štetiti? Pa gdje si se to navčio? Sram te, isto ti bilo. Ja sam najveći kriminalac u ovom takozvanom području. Ovdje živim od 23. stoljeća. Ovdje je moja kuća i uvijek uspijevam u svojim kriminalnim akcijama. O. Kad dođe do sigurnosti, mi vozimo jako, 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 jako brzo. Mi smo brzi i žestoki. Da, naše drugo ime je brzina. Alo ti, čuješ ti?
Kaj se hoćeš ubiti? Kaj se hoćeš ubiti? Na koja brzina? Gdje ti to jebati? Gdje ti to učaka? Sirena! Najvažnije je na dužnosti ostati trijezan. Zato jer... Znači... Ako ostaneš trijezan, onda si ozbiljan čovjek. Ja i moj kolega smo ozbiljni ljudi i nikad nismo popili alkohol na dužnosti, ne? A sad... Kaj sad? Pa nije rekao... Joo! Dakle, Mimo! Onda kreni gotovo. Pa nije rekao... Je. Slušaj, gledaj kameru. Ha ha ha!